Hvaljeni se si Marija, poštovani gledatelji Laudato televizije. Dobrodošli u još jednu emisiju Razlog nade. U božićnoj smo osmini, slavimo svetkovinu svete obitelji Isusa, Marije i Josipa. Iz Evanđelja po Luki. Kad se po Mojsijevu zakonu navršiše dani njihova čišćenja, poniješe Isusa u Jeruzalem da ga prikažu gospodinu, kao što piše u zakonu gospodnjem. Svako muško prvorođenče neka se posveti gospodinu i da prinesu žrtvu, kako je rečeno u zakonu gospodnjem, dvije grlice ili dva golubića. Živio tada u Jeruzalemu čovjek po imenu Šimun. Taj čovjek pravedan i bogobojazan, iščekivaše utjehu Izraelovu. I duh sveti biješe na njemu. Objavio mu duh sveti da neće vidjeti smrti dok ne vidi pomazanika gospodnjega. Ponukan od duha dođe u hram. I kad roditelji uniješe dijete Isusa da obave što o njemu propisuje zakon, primi ga on u naručje, blagoslovi Boga i reče. Sad otpuštaš slugu svojega gospodaru po riječi svojoj u miru. Ta vidješe oči moje spasenje tvoje, koje si pripravio pred licem svih naroda. Svjetlost na prosvjetljenje naroda, slavu puka svoga izraelskoga. Otac njegovi majka divili se što se to o njemu govori. Šimun ih blagoslovi i reče Mariji, majci njegovoj. Ovaj je, evo, postavljen na propast i uzdignuće mnogima u Izraelu i za znak sporavan. A i tebi će samoj mač probosti dušu, da se razotkriju namisli mnogih srdaca. A bioše neka proročica Ana, kći Penuelova iz plemena Ašerova, žena veoma odmakla u godinama. Nakon djevojaštva živjela je s mužem sedam godina, a sama kao udovica do osamdeset i Nije napuštala hrama, nego je postovima i molitvama danju i noću služila Bogu. Upravo u taj čas nadođe Hvalila je Boga i svima koji iščekivahu otkupljenje Jeruzalema pripovjedala o djetetu. Kad obaviše sve po zakonu gospodnjem, vratiše se u Galileju, u svoj grad Nazaret. A djete je raslo, jačalo i napunjalo se mudrosti i milost je Božja bila na njemu. Dragi zaljubljenici u riječ Božju, sretan vam Božić. Jesmo li sretni zato što je Božić, Božićna je osmina, još uvijek traje i Božić bi trebao ne biti blagdan jednog dana, blagdan koji smještamo u neko vrijeme, nego bi Božić trebao biti blagdan čitavog našeg života. To nekakvo Božićevanje. Živjeti u stvarnosti Božića, božeg dolaska božje blizine susreta s bogom ne možemo zatvoriti u jedan blagdan u jednu božićnu osminu niti u jedno božićno vrijeme bilo bi predivno kada bi ljudi čitavog života bili božićni ljudi nekada su u vrijeme ratova u božićne dane ili na sam božić ratovi stajali bilo je to predivno predivna simbolika mira kojeg donosi krist koji dolazi ali, nažalost, to je bilo samo uz taj dan. Ratovi su se nakon Božića nastavljali. Određena primirja, ispoštovanja prema Božiću. No to poštovanje prema Božjem dolasku, prema njegovoj ljubavi i samom blagdanu nije bilo pravo, jer je bilo samo u jedno vrijeme, u jednom danu. Pa onda vraćamo se na misao s početka ovog našeg susreta, misao o sreći, Jesmo li sretni? Je li nam Božić sretan? I kakav mora biti Božić da bi nam bio sretan? Jer ljudi sreću vezuju uz mnogo stvari. Ako je obilan stol, ako nam dođu ljudi, one koje smo željeli, ako bude vrijeme kako smo željeli, ako bude lijepog snijega, tada je lijepi Božić. I doista tako znamo i reći, Božić je bio lijep. Odakle nam pravo proglašavati Božićem lijepim ili nelijepim? To je naš osobni dojam. Nećemo reći meni je Božić bio lijep, ali zapravo govorimo kroz sebe. Božić je lijep uvijek, jer je Božić Boži dolazak na ovaj svijet. Slavimo dolazak koji se dogodi u jednom povijesnom trenutku, ali taj dolazak nije se nikada povukao. Bog od nas nije nikada otišao. Bog je ostao s nama, među nama i u nama. I zato doista Božić mora biti sretan, mora biti radostan. Ne mora to biti, biti uvijek na neki izvanjski način pokazan. Govorimo to i na taj način, ali Božić je blagdan nutrine i ta nutrina se onda prelijeva na vanjštinu. U toj Božićnoj osmini, u tom Božićevanju, slavimo blagdan svete obitelji. I blagdan izričito nabraja tri svete osobe koje čine tu obitelj, blagdan svete obitelji Isusa, Marije i Josipa. Sveta obitelj koja, iako je sveta, koja je model svih obitelji, najsavršenija moguća, nije savršena obitelj. Isus jest savršen. Marija je također bez grijeha. Zamislite obitelju kojoj je, malo u šali rečeno, sveti josip najslabija karika on je jedini s manama i slabostima a svet je zato želimo da nam sveta obitelj bude model naših obitelji da rastemo poput marije poput josipa poput isusa u tom zajedništvu ljubavi u svim teškoćama života u svim kušnjama ova sveta obitelj je siromašna obitelj prepoznajemo to po ovim grlicama ili golubićima koje prikazuju u hram jer je to bila žrtva siromašnih obitelji bogatije obitelji su žrtvovale neku skuplju veću životinju koju su prikazivali u hram kao otkupnina za dijete prvorođenca kojeg su pred, prema drevnom još iz vremena mojsija zakonu prvorođenci imali biti prikazani bogu Vraćamo se u vrijeme izlaska iz egipatskog ropstva kada su ti prvorođenci bili pošteđeni. I ovo evanđelje čita se i u danima nakon Božića, u ovim Božićnim danima, ne samo na ovaj blagdan danas ove godine, čitat ćemo ga i na blagdan svjećnice, blagdan Isusovog prikazanja u hram i na neke druge blagdane. Vraćamo se u ovaj trenutak prikazanja. To je Isusov prvi dolazak u Jeruzalem, prvi ulazak u hram. Prikazan je Bogu kao prvorođenac ove svete obitelji. I kako su ti prvorođenci pripadali Bogu, onda da bi obitelji mogle uzeti svoje dijete sa sobom, u zamjenu su prikazivali neku drugu žrtvu. Otkrivamo već tu bit Isusovog života. On pripada Bogu, on je Boži prvorođenac. I ostaje trajno. Kada 12-godišnji Isus bude u hramu, kada ga Josip i Marija budu tražili, Isus će reći zašto ste me tražili? Niste li znali da mi je biti u kući oca mojega? Isus pripada Bogu. Sveta obitelj je mjesto gdje Bog ono svoje najdragocijenije, svoga sina, polaže, povjerava daruje. Bog želi rasti u obitelji. Bog želi iskusiti tu ljepotu. Obitelj je najljepše što ovaj svijet, što čovjek ima, što može dati i ponuditi Bogu, primiti ga u svoju obitelj. Nekako ćemo reći da je veliko poštovanje prema gostu, primiti ga u svoju kuću, u svoj dom, to doista stoji ali je još veće iskazivanje časti primiti nekoga u svoju obitelj u zajedništvo svoje ljubavi u zajedništvo obiteljskog stola i obiteljskog života danas nekako ćemo reći da su obitelji da je obitelj možda u krizi više nego ikad ali uvijek je obitelj bila u problemima jer je zlo jer je grijeh nekako uvijek želio rastočiti obitelj kada razbije obitelj onda je razbio sve onda mi razbijeni na te manje komadiće puno lakše možemo biti prožvakani od zla valja čuvati naše obitelji i ova svetkovina ovaj blagdan svete obitelji poziva nas na prepoznavanje vrijednosti tih naših obitelji, da prikazujemo svoje obitelji Bogu, njegovoj ljubavi, njegovom životu, da za Boga posvetimo da mu darujemo svoje živote, živote svojih obitelji, ne samo pojedinačno, oca svoje očinstvo, majka svoje majčinstvo, mi svoje živote, nego čitave obitelji da stavimo u Božje ruke. Isus je onaj koji on nas otkupljuje, a biva otkupljen, prikazuje se žrtva za njega. On će u tom istom Jeruzalemu prikazati žrtvu za nas. I Božić i Jaslice već govore o toj žrtvi. Već od samog dolaska na ovaj svijet, od boravka u ovoj svetoj obitelji, Isus trpi. Ne govore samo to one predivne tople Božićne pjesme da je u štalici, na slamici, božić je jedan grub, gruba stvarnost blagdan koji pred nas stavlja grubost života u siromaštvu u izbačenosti u nemanju mjesta za boga za obitelj za obitelj nema mjesta za svetu obitelj u ovom svijetu nema mjesta i ovaj naš svijet i ovo naše vrijeme slavit će neki svoj božić već za boga nema mjesta a kamoli za obitelj božić nam možda nije blagdan obitelji ako i jest onda je to blagdan obiteljskog stola i mnogi će možda reći pa hajde da, da barem za božić budemo svi zajedno za stolom i pitanje je kako to onda za božić uspijemo biti svi zajedno a svake nedjelje ne uspijemo zato jer nam svake nedjelje nije božić zato što svake nedjelje ne prepoznajemo da bog dolazi u našu obitelj da bog dolazi u naše zajedništvo ne prepoznajemo se u ovom starcu šimunu kojeg Duh sveti nadahnjuje da krene ususret isusu da susretne tu svetu obitelj da kliče božjem dolasku da prepoznaje boga koji dolazi moje su oči vidjele bog nam dolazi u našim obiteljima bog nas želi susresti u našem zajedništvu ljubavi u rađenju našega života u obitelji svatko od nas jest osoba jedinka ali u obitelji smo potpuni bog je želio obitelj bog je stvorio obitelj I nije bez razloga u svetoj obitelji tu josip marija i isus i svaki dio te obitelji je važan je prevažan isus je središte ali ne kao dijete nego kao bog Bog je središte naših obitelji. Obitelj se ne bi smjela vrtjeti oko djece, oko muža, oko oca, oko braka. Obitelj se vrti oko obitelji, odnosno oko Boga koji je središte te obitelji. Obitelj će biti sretna i blagoslovljena ukoliko ne dopustimo da Isus bude izgubljen iz te obitelji. Da prepoznajemo poput ove proročice Ane, Boga koji dolazi, otkupljenje koje dolazi u naše obitelji, u naše živote. Boga koji nas želi susresti. Predivna je obitelj kada je zajedno. Naravno da sve obitelji koje su na razne načine ili bolešću ili smrću ranjene, možda ćemo reći razlomljene, nije to krnja obitelj. I to je i dalje obitelj. Ali današnji blagdan stavlja pred nas ideal, savršenstvo i puninu prema kojoj, prema kojoj idemo. Neka, neka gospodin i danas, i u ovo božićno vrijeme, probudi u svim našim obiteljima dostojanstvo, ponos, da smo obitelj, da Bog ulazi u našu obitelj, da je Bog dio naše obitelji, da se Bog rodio u našim obiteljima. Sve, sve jaslice u našim obiteljima, u našim domovima, žele reći da se sveta obitelj mora okupiti u ovom domu. Da, Isus, Marija i Josip. Da, ali i tvoja obitelj. Tvoja obitelj je pozvana biti sveta obitelj. Jer je svatko od nas pozvan biti svet. Sveta obitelj je sveta jer je Isus svet, jer je Marija sveta, jer je Josip svet. I sve naše obitelji bit će svete, u onoj mjeri u kojoj smo svi mi zajedno sveti, u koji, koji, u toj svetosti, u toj ljubavi na koju nas Bog poziva, koji ulazi u naše obitelji, budemo sveti. Budite sveti kao što je svet Otac naš nebeski. Neka se i ovih božićnih dana, ovog božića, danas Isus rodi u našim obiteljima. Neka ovaj novorođeni kralj zakraljuje našim životima, našim obiteljima danas. Neka Bog bude središte, neka Isus bude središte svake naše obitelji. Gospodine Isuse, dolaskom na ovaj svijet zaljubio si se čovještvo. Želio si postati čovjekom, proći otajstvo ljudskoga ljudskog života i već od početka u obitelji. Želio si živjeti u obitelji i ti mi si posvetio sve naše obitelji. Hvala ti na toj ljubavi. Hvala ti na tvojoj želji da živiš u obitelji. Hvala ti što nam pokazuješ koliko je bogatstvo obitelji, život u obitelji pomozi nam najprije oprosti. Zbog našeg nepoštovanja naših i tuđih obitelji, zajedništva obitelji. Oprosti nam što ne prepoznajemo vrijednost i ne cijenimo bogatstvo koje imamo. Oprosti što tako često svoje obitelji uzimamo zdravo za gotovo. A onda nam pomozi da dostojanstvo našeg obitelja, naših obitelji, obiteljskog života živimo u Tvojoj ljubavi. Blagoslovi sve očeve, sve majke, svu djecu. Blagoslovi muževe i žene. Blagoslovi roditeljstvo. Blagoslovi sve zajedništvo obitelji. Blagoslovi sve obitelji koje trpe, koje su ranjene raznim krizama i kušnjama. Bolesti koje su ranjene, koje unose nemir. Blagoslovi sve obitelji koje su ugrožene prijetnjom blizine smrti. Blagoslovi sve koji trpe blagoslovi sve obitelji koje se traže, ispuni sva srca svojom prisutnošću, srca posebno koje su prazna, koje žeđaju za ljubavlju, a ostale su bez ljubavi. Ispuni svojom ljubavlju, darom Božića svoga dolaska, blagoslovi sve naše obitelji, ispuni naša srca. Daj da radost tvoje prisutnosti trajno zaživi da i u našim župnim zajednicama i u srcu svakog čovjeka i u čitavom svijetu ali te danas na poseban način molimo za obitelji neka naše obitelji rastu u tvojoj ljubavi neka ih snaga tvoga blagoslova vodi budi ti živi bog u srcima naših obitelji Poštovani gledatelji Laudato televizije, bila je ovo još jedna emisija Razlog nade. Ostanite i dalje uz program Laudato televizije, ostanite i dalje u radosti Božića. Neka Božić nikad ne bude i za vas i za nas. Ostanimo trajno u Božiću. Neka, dragi Bog, čuva i blagoslovi sve vaše obitelji. Radojte se u tom zajedništvu. Neka, gospodin, sve vas čuva. Blagoslovljeni bili. Hvaljen Isus i Marija.